Lijepi pozdrav, poštovani gledatelji, ovo su vijesti mreže TV Split. Nažalost, negativan rast brojki zaraženih i umrlih od COVID-19 nastavio se i danas. U Osijeku su samo u jednoj noći umrle 4 osobe od infekcije koronavirusom. Sve su bile kronični bolesnici. U Splitsko-dalmatinskoj županiji srećom nema umrlih, ali broj zaraženih i dalje raste. Broj ukupno pozitivnih osoba na koronavirus u Splitsko-dalmatinskoj županiji u jednom danu dodano je još 9 novo oboljelih, pa se tako brojka zaraženih u Srednjoj Dalmaciji popela na 168, izvijestio je jutro stožer za civilnu zaštitu. U Splitu su 4 novo zaražena, Solinu 3, Makarskoj i Baškoj Vodi po 1. Svi novo oboljeli su kontakti ranije oboljelih, a njihovo opće zdravstveno stanje je zadovoljavajuće. Među novooboljelima nema zdravstvenih djelatnika. 37 osoba je hospitalizirano, a na respiratoru se nalazi 8 osoba, i to 3 iz Dubrovačko-neretvanske i 3 iz Šibensko-kninske, te 2 iz Splitsko-dalmatinske županije. U karanteni hotela Zagreb trenutno je 19 osoba, od čega 6 stranih državljana. 136 zdravstvenih djelatnika nalazi se u samoizolaciji. Županijska gospodarska komora Split poručila je kako podržava inicijativu dalmatinskih trgovaca za otkup i plasman domaćih poljoprivrednih proizvoda u okolnostima krize uzrokovane epidemijom koronavirusa. Komora će u suradnji s gradom Splitom poduzeti pojedine mjere kako bi se pomoglo poduzetnicima. Nemogućnost prodaje svježeg voća i povrća na tržnicama dovela je u probleme domaće proizvođače, ali veliki trgovački lanci odlučili su pomoći i upravo domaće proizvode staviti na police svojih trgovina. Potez je to kojeg je pozdravila Županijska gospodarska komora Split. Pa naravno, jedna od naših intencija je u svakom slučaju podržavati hrvatsko gospodarstvo i silno smo sretni kad smo vidjeli da su ovi veliki trgovački lanci, posebice ovdje u Dalmaciji, okrenuli na način da su uspostavili jedan direktan link sa našim OPG-ovcima, sa našim malim proizvođačima, i tako da njihovi proizvodi mogu direktno doći u konačnici i do stolova naših građana koji, zahvaljujući ili nažalost ovakvoj situaciji, ne mogu izlaziti vani. Osim voća i povrća, na društvenim mrežama ovih dana može se i do svježeg mesa. Pa evo, ako su zadovoljene sve sanitarne uvjeti, ako su dogovorene apsolutno sve mjere koje je naš stožer prepisao, znači bitno je da opskrba funkcionira i da se nekakva gospodarska aktivnost odvija. Nama u Hrvatskoj gospodarskoj komori uistinu je na prvom mjestu održavanje zaposlenosti, likvidnost, a samim time i gospodarska aktivnost koja neumitno mora nastaviti biti dalje, ali naravno prvenstveno da ostanemo zdravi i da se pridržavamo svih mjera opreza, zdravstvenih, sanitarnih i tako dalje. Iako je najvažnije izaći iz ove situacije što prije i bezbolnije, vrijeme se više odmiče, a pitanja gospodarstva i turizmu i kako dalje je sve više. Ono što je važno je da potičemo, ponavljam opet, zaposlenost i likvidnost, ili je to jedini način koji možemo izaći. Mi smo unutar Hrvatske gospodarske komore, Županijske komore Split, oformili jednu malu skupinu ljudi kojima ćemo upravo razmišljati na način što nam se događa 2021., 2022., 2023., koje su te grane koje nas mogu povući i izvući naprijed. Tako da ne bi sad ishitreno izlazio sa određenim granama, znači ta radna skupina radi na tome, ali definitivno imamo viziju, imamo uistinu načina kako doći i objaviti ono o čemu govorimo. U svakom slučaju nije dobro da imamo neku granu koja prevladava. Činjenica je da tu kod nas u Splitu ili Dalmatinskoj županiji turizam doista ima jedan od primata, ali možda bi se trebalo razmišljati i o drugim granama privrede kako bi se turizam što smanjuje, ta poluga turistička, smanjila u našem BDP-u županije. Splitski gradonačelnik Andro Krstulović Opara najavio je drugi val mjera za očuvanje i pomoć gospodarstvu, a uključena je Županijska gospodarska komora Split. Gospodin Andro Krstulović Opara, gradonačelnik grada Splita, doista je oformio jedan tim ljudi u koje je stalno u kontaktu, također s nama u Hrvatskoj gospodarskoj komori, tako da mi doista podržavamo njegove akcije i mjere koje se događaju. On je doista ad hoc riješio situaciju vezano sa
plaćanja najma ugostiteljima i tako dalje, što je u mogućnosti građana. Uistinu gradonačelnik je obaveza da on obavijesti svoje građane o drugim mjerama, ali kažem, mi usko surađujemo kako sa gradskim stožerom, tako i sa županijskim stožerom, tako da doista izmjenjujemo informacije, jednim drugim pomažemo. Ono što je najvažnije u ovom trenutku je da sve informacije naši gospodarstvenici, što se tiče Hrvatske gospodarske komore, dobiju od strane nas ili grada ili županije, a u svakom slučaju je važno da svi ostanemo doma i da izdržimo ovu situaciju. Iako je ova kriza pokazala slabost naše države, ovisnost o uvoznim proizvodima, ipak i Hrvatska izvozi proizvode čak i u ovo vrijeme. Imali smo prošli tjedan nekoliko vrlo značajnih izvoza iz naše županije koje je išlo van, bilo Turske, Kine, Turske, Kanade, Švicarske, tako da doista se nekakve stvari događaju. Određeni poduzetnici sa svojim proizvodima u borbi protiv pandemije mogu ostvariti njihovo sufinanciranje u iznosu i do 40.000 eura iz namjenskih fondova. To je jedna inicijativa, srednjoeuropska inicijativa koja je prvenstveno je vezano za za suradnju zemalja Europske unije i sa zemljama koje nisu Europske unije. To smo tu informaciju dobili putem naše angažiranosti u Jadransko-Jonskom forumu. Iako je mnogo otkaza podijeljeno, tjednima ne rade brojni poduzetnici zbog borbe s koronavirusom, ona prava bitka započet će tek nakon pandemije. I pojedine političke opcije koriste ovu priliku kako bi, barem tako tvrde, dale svoj doprinos u borbi protiv negativnih posljedica koje korona ima na gospodarstvo, predlažući mjere za njegov spas. Gradonačelniče Opara, sada treba spašavati radna mjesta, a ne saditi drvorede, poručio je to predsjednik splitskog HSP-a Hrvoje Marušić, navodeći što treba napraviti u vrijeme globalne gospodarske krize. Splitski HSP-ovci poručuju kako se splitski gradonačelnik Krstulović Opara ne snalazi na mjestu prvog čovjeka grada, a ova situacija to dodatno i potvrđuje. Kažu kako se u trenucima borbe za zdravlje sviju i spašavanja gole egzistencije, aktualni gradonačelnik na službenim stranicama hvali akcijom sanacije kolnika i sadnje novog drvoreda u Matoševoj ulici kao svojim najvažnijim uspjehom u ovom trenutku. Vlada Republike Hrvatske u ovoj krizi sa koronom donijela je odluku o spašavanju radnih mjesta. Dakle, svakom radniku u privatnom sektoru, oni koji su to zatražili preko poslodavaca, bit će isplaćeno 4.000 kuna. Dakle, to je za pomoć radnicima i to nije sporno, to je hvale vrijedno, ali to nije pomoć poduzetnicima. Dakle, poduzetnici su ponovo preskočeni. U ovom segmentu, dakle, radnici će dobiti, ako Bog da, 4.000 kuna, a doprinose na te plaće poslodavci će platiti sa odgodom, dakle, kad prođe kriza. Teret poduzetnicima će biti još veći nakon što kriza prođe, naglašava Marušić. Jer ćemo morati sve to skupa platiti, radnici, Bogu hvala, će svoje dobiti, ali poduzetništvo kao takvo nije dobilo ništa u paketu vladinih mjera. Obratili smo se gospodinu gradonačelniku Andru Krstuloviću Opari po uzoru recimo na grad Gospić, gdje je gradonačelnik gospodin Karlo Starčević, koji je pomogao direktno poduzetnicima iz svoga grada. Dakle, oslobađajući ih svih onih nameta i naknada koje grad od poduzetnika traži, a njih je more. Poduzetnici moraju plaćati brojne naknade dok im je zakonom zabranjen rad. Od čega? I ovako su svi spajali nekako kraj s krajem. Vrlo mali broj poduzetnika, ja mislim da se u promilima mjeri, ne u postocima, koji ima nekakvu zalihu, koji može iz te zalihe sad to sve skupa plaćati. Dakle, treba platiti najam, treba platiti struju, vodu, doprinos za... A šta ja znam šta sve ne, ko će to nabrajati, nemamo mi toliko vremena. Prema tome tražili smo od grada da pomogne poduzetnicima da prebrode ovu krizu. U situaciji u kojoj poduzetnici nisu svojom voljom dovedeni u problem, na njih se zaboravlja. Ovdje se pomaže radnicima i opet kažem na tome hvala u ime radnika, ali poduzetnici moraju platiti sve ono što svaki mjesec plaćaju, što veliki broj ljudi ne vidi, ne zna i misli da se ne plaća. Dakle, grad od svakog poduzetnika na mjesečnoj bazi dobiva jako puno novca i od toga grad i živi. Prema tome,
tražimo od gradonačelnika da po uzoru na neke druge gradove, dajem mu primjer grada Gospića, gdje je gradonačelnik Gospića svakoj tvrtci, svakom obrtniku spreman pomoć za tekuće troškove od 1.500 do 5.000 kuna mjesečno za plaćanje redovnih obaveza. Naravno, to se odnosi na ove male poduzetnike kojima je najteže. Veliki će se snaći. Sve odluke trebaju se odnositi na razdoblje od 19. ožujka 2020. kada je i donesena odluka Nacionalnog stožera civilne zaštite kojom se određuje obustava rada, pa sve do prestanka mjera iz navedene odluke, poručuje Marušić. Rotary klub Split Novi pokrenuo je humanitarnu akciju pod nazivom Val dobrote za Palčiće za pomoć prijevremeno rođenoj djeci. Cilj akcije je bio prikupiti opremu za opremanje dijela splitske neonatologije, što je i ostvareno. Rotary klub Split Novi i ovog puta pomaže splitskom rodilištu. Radi se o humanitarnoj akciji kojom su prikupili sredstva za dva inkubatora, jedan respirator i jedan pulsni oksimetar. Riječ je o najsuvremenijoj opremi koja pruža najviši standard skrbi za male pacijente, pa tako spašava život djece rođene s tek 500 grama težine. Konkretno u Splitu se rodi godišnje oko 4.500 novorođenčadi, a stopa prijevremeno rođene djece već prelazi 6%, tako da je ova oprema iznimno korisna bolnici. Zaklada Val dobrote osnovana je prošle godine, upravo kako bi mogli kontinuirano prikupljati sredstva. Znači, u kratkom roku smo, nakon što smo 17. studenog prošle godine uoči obilježavanja Međunarodnog dana svjesnosti o prijevremenom rođenju, s kojim smo htjeli educirati javnosti i osvijestiti o problemu prijevremenog rođenja, smo prezentirali akciju javnosti i odaziv je stvarno pozitivna reakcija bila. Odazvali su se mnogi brojni donatori kojima se evo i ovim putem još jednom zahvaljujemo. I prikupljali smo kontinuirano putem zaklade sredstva za tu akciju. Splitski rotarijanci posebno su zadovoljni sudjelovanjem tri strana Rotary kluba u ovoj akciji. To su München Martinsried iz Njemačke, Kočevija iz Slovenije i Erbalagi iz Italije, koji su na isti način doprinijeli da se prikupe ova velika sredstva u našoj do sad najvećoj akciji. Sredstva su prikupljena u vrlo kratkom vremenu. Radi se o vrijednosti opreme od 575.000 kuna. Inače, Rotary klub Split Novi od osnutka 2008. godine se bavi, znači, pomaganjem potrebitoj djeci. Najčešće radimo i pomažemo bolnici, odnosno klinici za dječje bolesti, ali radimo i pomažemo svim ostalim malim udrugama sa velikim potrebama. Radili smo, znači, akcije za udrugu Srce i udrugu Down 21. Napravili smo preko 30 humanitarnih akcija i prikupili više od 1.500.000 kuna donacija i pomoći. Znači, uvijek osluškujemo potrebe i pomažemo tamo gdje je najpotrebnije. U tijeku je još jedna humanitarna akcija pod nazivom Prstima čitam, srcem vidim, koja prikuplja sredstva za kupnju brajičnog printera u udruzi slijepih za pomoć slijepoj i slabovidnoj djeci. Naravno, nećemo stati tu i već pripremamo nove ideje i nove akcije i nastavljamo dalje sa projektima kako bi širili val dobrote i poticali, znači, i širu javnost da se uključi u pomaganje. Povijest suradnje sa splitskom bolnicom traje već preko 10 godina i neće stati, poručuje čelnica splitskih rotarijanaca. Sinoć je u Paračevoj ulici u Splitu izbio požar na automobilu. Oko 3 sata i 10 minuta planuo je Tuarega, a stradao je prednji dio vozila s motorom te zadnji bočni dio. Policija je tijekom dana obavila očevid na mjestu događaja. Prema prvim informacijama, ne radi se o kaznenom djelu. Požar je najvjerojatnije buknuo uslijed tehničkog kvara na vozilu. Kako kultura, ali i njeni ljubitelji ne bi patili u doba pandemije koronavirusa, održana je prva virtualna izložba u Hrvatskoj. Na ideju je došao tim Hrvatske udruge likovnih umjetnika Split. Vrijeme potpune karantene, ograničeno kretanje i fizičkog prisustva čini se poput scenarija filma katastrofe. Upravo ta situacija prisilila je sve ljude na iznuđivanje novih načina komuniciranja i rada. U tom duhu je nastala ideja za prvu virtualnu izložbu. Došli smo do toga da bi bilo pametno sad ovo vrijeme koje onako moramo provoditi kući, provedemo na neki kreativan način i svima nam je lakše kad nismo samo fokusirani na medije i te neke crne podatke koje svakodnevno
koji svakodnevno pristižu, tako da smo odlučili napraviti nešto novo i za početak, ako nismo do sada nikad takve stvari radili. Mislim čak da smo sada prvi u Hrvatskoj koji su napravili nešto takvo. Odlučili smo da ćemo napraviti prvu izložbu sa radovima koji su već prethodno bili izlagani u sklopu Splitskog salona ili u salonu Galić, znači nešto što smo mi već imali izloženo u svojim prostorima. Napravili smo selekciju, odabrali smo 18 umjetnika. Radovi 18 umjetnika predstavljeni su u virtualnom proširenom salonu Galić. Platforma na kojoj se to događa, na kojoj se izložba odvija, nam je dozvolila da se čak malo i proširimo, tako da taj virtualni Galić zapravo ne odgovara u potpunosti stvarnom Galiću. Malo smo se proširili u susjedne prostore. Vizualno su prostori odjeljeni na način da originalni Galić je bijele boje zidova kakvi oni jesu, a ovo što je dodano to je obojano crnom bojom. Predstavljeni su radovi na temu kako će svijet izgledati nakon pandemije koronavirusa. U početku smo željeli da ne bude ništa negativno, nego da napravimo neku pozitivnu izložbu, kao malo pozitive da damo ljudima. Međutim, teško je biti potpuno pozitivan danas. Tako da smo napravili neku kombinaciju. Imamo nekih radova koji su onako poprilično teški. Imamo radova koji se nose humorom kroz tu tematiku. Nije izostalo ni svečano otvorenje izložbe. Kad smo pričali sa umjetnicima o cijeloj ovoj ideji kao ono napravit ćemo izložbu, onda smo skužili da možemo napraviti otvorenje, pogotovo zato što smo svi kući i svima nam je na neki način dosadno. Niko nema izliku da nije mogao doći radi toga i toga. Pozitivno je to što mogu prisustvovati ljudi koji nisu iz Splita. Izložbu je do sada pregledalo više od 300 ljudi. Jako dobar rezultat u odnosu na koja bi posjećenost bila da smo u realnom prostoru. Znači, puno je bolji odaziv, puno više ljudi je zapravo vidjelo izložbu i još smo se usto uspjeli družiti. Pandemija je Hulu donijela nove ideje, uključujući ove virtualne izložbe, koje će se i nakon završetka ove teške situacije nastaviti održavati. Za par dana ćemo raspisati službeni natječaj. Prvi put smo išli sa ovim radovima koje smo već imali. A sada, kad su ljudi vidjeli kako to funkcionira, za nekoliko dana raspisujemo natječaj gdje će se svi zainteresirani moći prijaviti za izlaganje. Nije uopće bitno jesu li članovi Hulua ili nisu, bitno je samo da rad odgovara temi i onda ćemo, nadamo se, kroz nekih par tjedana otvoriti novu izložbu. Dobro kod online izložbi je to što je nikad ne moramo zatvoriti. Dakle, dok god postoji internet, dok imamo interneta, izložba traje. Tako da će sve izložbe koje budemo radili zapravo biti konstantno otvorene na tom u tom nekakvom virtualnom prostoru, što je, mislim, zanimljiva stvar. Ovo, ali i sve buduće izložbe, možete pogledati na internetskim stranicama Hulua. 4 aprile, quaranta durile. Ako je istinita ova narodna izreka, onda nas u narednih 40 dana očekuje vrijeme slično današnjem, prohladno, vedro s burom. No ipak, točne informacije o vremenu doznajte u nastavku programa u vremenskoj prognozi. Toliko vijestima za danas, lijepi vam pozdrav.